jedna država je u banani onoga trenutka kad javno poznata osoba postane osoba koja je anonimus koja ne radi javni posao i koja postaje zvijezda tamnog sjaja to je recimo Niko Dujmović Niko je mladi dečko koji je odlučio studirati poljoprivredu neke tamo smjerove moguće da nije iz zagreba pa je došao iz nekog drugog mjesta podstanarčio bio po domovima e, studentski život je i sladak i gorak istodobno e onda se ukazala prilika tražili su pripravnike u hrvatskim šumama on je otišao na testiranje i rasturio Problem je u tome što sam ja stari, čelavi, debeli tata i ja u tom njegovu priču ne vjerujem. Naime, ja zadnjih desetljeća nisam čuo da bi nekog fasciniralo to što je neko strašno dobro riješio testove. Uglavnom se to rješavalo, znamo kako. Imamo slučaj, jel te, bivšeg ministra Aladrovića koji je svom adezejskom jaranu nekom gradonačelniku dao rezultate testova koje je onda gradonačelnik dao nekim svojim pobočnicama i one su briljirale jelte na testovima. Ne kažem da niko je imao testove, možda je stvarno briljirao, možda je on jedan od rijetkih primjera da se neko zapalio za njega zato što je fenomenalno riješio testove. Uglavnom, niko je postao pripravnik u hrvatskim šumama. Ali niko je pametan. Ja sam eo glup. Ja sam ulagao u neke prijatelje. Smizrili su, zvali su me 50 puta dnevno da im budem jamat za kredite. Dolazili su, plakali su ko gola godina, suze sam im brisao jer da nemaju hraniti svoju djecu, pa je tata Stojić to riješio. A kad sam ja nisko pao, kad sam završio na ulici, onda moji prijatelji nisu našli za shodno ne mene nazvati, nego su odbili se javljati na telefon kad ja zovem, umjesto da su dotrčali pa pitali kume dragi što treba, mi ćemo sad vratiti usluge koje smo tražili i koje nam naši seke i brace ne bi dali. A vidite, Niko ima sjajnog prijatelja, jel te Marka Milića, glasnogovornika vlade i Marko kao pravi prijatelj za razliku od ovih mojih običnog ološa, jeli, on je javio se najmoćnijem čovjeku Hrvatskih šuma, SMS poruka, ističe, kaže, mom jaranu, e, pripravnički šta, šta će biti s njim i je li dobio je povratnu poruku, kaže, bit će primljena, određeno, luda sreća ADZ i vlada, pa će sljedeće dvije godine biti na određeno, a onda će dobiti posao na neodređeno. E, vidite, nastala je frka, SMSovi su izašli u javnost, jeli i onda sveopća tarapana. Naravno, rekao sam već, riječ je o tajno špijunskoj operaciji, dolaze izbori, treba destabilizirati ADZ i pogotovo jel te premijera koji je najvažnija osoba i on zapravo ponajviše dobiva te izbore, tako što ćeš jeli krenuti sa njegovim pobočnicima kojima on vjeruje, uključujući jednog od njih, jeli, Marka Milića. E sad, naravno, priča je uvijek mučna po ljude druge vrste, recimo poput mene. Ja 42-3 godine imam, radim najgledaniju emisiju povijesti Hrvatske koju nije nitko nadmašio, prije toga radim 5-6 megagledanih emisija na hrvatskoj televiziji, trču za mnom urednici, ne moram se nuditi ja, oni trču za mnom, jeli, sve zvijezde, sve urednici nad urednicima, jeli, ali kad ja ostajem na ulici, nikakav Marko Milić, nikakva ministrica, jel, poljoprivrede koja je zvala u Hrvatske šume da provjeri za nekakvog pripravnika, nitko nije nazvao, nikog ne zanima Gordan Stojić, a najmanje ih zanimaju rezultati mog rada. Dakle, više ih zanima nekakav početnik koji je tek završio fakultet i više ih zanima nekakav pripravnik koji je tek završio fakultet, nego što bi ih zanimali rezultati mojih rada, mojih deset mega gledanih emisija, moji uspjesi, moje kolumne i u krajnjoj liniji vrhunski uspjeh na društvenim mrežama, jer ja kad se primim bilo čega što se tiče medija, ja napravim čudo zato što to znam raditi, zato što sam talentiran. Ali znanje i talent ne zna znači ništa bitno je Dakle, kog imaš za prijatelja i koji će prijatelj jel te nazvati, poslati SMS porukicu. A svi ostali, reko hito, dame i gospodo, ako nemate takve prijatelje koji će slati SMS poruke, ako ste mladi, nemojte napraviti glupu grešku koju je napravio Gordan Stojić, hodao po deložacijama, hodao po prosvjedima i tako dalje, dok sam ja gubio vrijeme na politički aktivizam, mogu sam davno otići u inozemstvo, Mogu sam tamo ko neki moji prijatelji rezat glave lososima po Skandinaviji, danas bi bio gospodin čovjek, ne bi gladovao i ne bi u silnoj muci čupao kose gledajući kako 30-godišnjaci šalju SMS poruke i sve se rješava, poslovi se rješavaju, divota, krasota, bajka, cvjetna livada, je li samo moraš, kažem, imati prijatelje.